Pred nogometašima Osijeka je prva pripremna utakmica. Sutra na svom travnjaku u 11 sati dočekuju Slaven Belupo. Za gledatelje će biti otvorena zapadna tribina, a ulazi besplatan. Nakon utakmice protiv Koprivčana, koje vodi trener Zoran Zekić, Bijelo-Plavi će imati slobodan dan pa će u ponedjeljak otputovati na 12-dnevne pripreme u Sveti Martina Muri. Tijekom boravka u Međimurju Osjećani će odigrati još četiri pripremne utakmice prije generalke 9. srpnja s krupom u gradskom vrtu. Pred osjećanima je drugo pretkolo UEFA konferencijske lige. Igrat će protiv kazahstanskog Kizižara. Prva utakmica je na rasporedu 21. srpnja, dok je uzvrat 28. u gradskom vrtu.